Sljemenska snježna kraljica sve je bliže, a pripreme na stazi u punom su jeku. Sada već pravi profesionalci nakon 9 godina snježnih kraljica, djelatnici zagrebačkih žičara ne propuštaju ništa slučaju, a snježnu kraljicu učinili su jednom od najpopularnijih utrka svjetskog skijaškog kupa. Sada, ovog časa, na crvenom spustu nema nigdje ispod 50 cm, samo preko pola metra snijega je na crvenom spustu. To bi nam trebalo na neki način garantirati naredne dane, iako je opet najava za Badnjak i Božić zatopljenje, ali izdržat će staza i očekujemo onda opet hladno iza toga i mi ćemo paralelno dosnježivati. Sigurno toliko da će Sljemenski spusti ove godine biti na nivou prijašnjih godina, što bi moglo Snježnu kraljicu svrstati u punopravno članstvo udruge Club 5 Plus, koja će pak pomoći u održavanju i dugovječnosti ovog natjecanja. A kako je sve počelo, prisjetimo se u zagrebačkog gradonačelnika. I uvijek ću se sjetiti te slike, ostat će mi urezana dok budem hodao po zemlji. 17.11.2001. godine, kada smo ovdje, Drago Žiljak, Igor Žiljak, Ante Kostelić, Ivica i Janica, sadili boreke ovdje. Na vrhu činovničke livade. I kad smo rekli da ću imati tu svjetski kup za 4 godine, nismo fulali ništa osim 2 mjeseca. I hvala Bogu da je ovo, evo, Bog nas ponekad mazi, ponekad i mi nešto napravimo, tako i buduće, sve je spremno. Ženska trka starta 4. siječnja i bit će noćna, dok će dečki 2 dana kasnije odraditi dnevnu trku, na kojoj se nadamo uz nastup naših mladih skijaša i pravu predstavu Ivice Kostelića. Prva stvar, ona najvažnija, je stigla već prije 2 dana, a to je da Ivićino koljeno nije u lošem stanju, odnosno da nema novih ozljeda i da mu treba nekoliko dana odmora i predaha i to se sad radi na tome da se to postigne preko ovih božićnih blagdana. Organizatori su se pobrinuli za bogat program, a novitet je da ćemo nakon muške utrke moći vidjeti i utrku skijaških legendi. Činjenica da je muški slalom ove godine dnevna utrka omogućila nam je ponovo nakon 2 godine pauze da vratimo atraktivnu utrku skijaških legendi. Uz brojna muška imena najzvučnije je sigurno Alberto Tomba ili talijanski La Bomba. A od cura ponovo ćemo moći vidjeti Janicu kako izgleda na skijama, te Anu i Niku koje nam garantiraju sigurno dobru zabavu na Sljemenu, a nama ne ostaje ništa drugo nego da posjetimo Sljeme i prisustvujemo još jednoj snježnoj kraljici. Dođi i ti na snježnu kraljicu! I navijaj najglasnije! VIP, Snježna kraljica, 4. i 6. siječnja. Generalni sponsor VIP.